očeva imena mi se više nitko ne sjeća. Spominju se samo da je bio plemićko. A ne da se hvalim, ne bi se ni toga spominjali da mu ja nisam bio sin. Tvrdi orah bio moj otac kad sam mu rekao da želim biti frat. Gdje ćeš moj Nikola, pitao me. Pa ovdje imaš dok ruka i možeš nastaviti gdje sam ja stao. Budeš li pametan, moći ćeš daleko do gura. A ja nisam htio. Radio sam ostao lud, pa izabrao siromaštvo. Iako tada još nisam shvaćao što znači ona Pavlova lude svijeta izabra Bog da posrame ljude. I tako sam, postavši brata zajedno s ostalom braćom, pjevao pjesmu našeg oca Franje, veličao svesilnog stvoritelja za sva stvorenja što ih je stvorio. Samo za sebe. Želio sam je prijenijeti preko granica svoje domovine. Htio sam biti misionar. Otišao sam u Bosnu. I sad kad se sjetim tog siromašnog naroda koji je bio zbunjen i nepoučen, hvata me ono isto uzbuđenje koje sam imao prije 6 stoljeća. Pokazao sam im da je Bog jedan i da je milosrdan. Da nas je njegov sin Isus otkupio od grijeha. Ali svemu tome najviše me veseli što sam ih mogao poučiti da imamo majku koja nas nikad ne prestaje zagovarati kod svoga sina Isusa. Divim se tim ljudima kad ih promatram kako sada vole Mariju, kako joj se mole i traže njezin zagovor. Kad bi moj hrvatski narod uvijek i u ovim trenucima ostao vjeran svojoj vjeri i kad nikad ne bi napustio ljubav majke Marije i njenog sina. Kad bi joj uvijek, kao buket bijelog cvijeća, prinosili svoje čiste duše na dar i svoje molitve uzdizali za sve nesretne, gladne, one na rubu egzistencije, pa da svi budu sretni zbog njezina zagovora. Za buket
otišao u Jeruzalem, u Isusovu domovinu, u grad gdje je Isus prinio samoga sebe za naš spas. Učio sam i dalje od Isusa. Oh, kako je u meni rasla želja da mu uzvratim na toj divnoj ljubavi. Na svakom koraku po svetoj zemlji, u srcu su mi odzvanjale riječi izgovorene na tim mjestima. Na poseban me se način, uvijek iznova doimala dvorana posljednje večeri. Tu sam uvijek tako dojmljivo, živo doživljavao Isusa koji pere noge svojim učenicima, Isusa koji se dariva u prilikama kruha i vina. A cesta do Kalvarije, na njoj sam uvijek susretao Mariju svojim mislima. Uvijek sam je molio da poput nje slijedim Isusa u svim situacijama svoga života, da nikad ne učinim nešto što on sam ne bi učinio, da on jedini bude moj Bog i samo njemu da iskažem klanjanje. Da on bude smisao mog života i da mu mogu sve bez pridržaja predati, pa da tako kao i ona budem njegov pravi učenik. Sjećam da sam zajedno s još trojicom svoje braće otišao tamo
Ne, najprije smo išli u kuću mjesnog kadije. Uvjeravali smo ga da je Isus pravi Bog i pravi čovjek. Ali kadija, umjesto da nas sasluša, dao nas je uhititi. Mučili su nas 3 dana da zatajimo Isusovo božanstvo. Kao da bi Isus tako prestao biti Bog. A onda su nas ubili. Da vi ne bi imali kakvu uspomenu na nas, naša su tijela spalili. Zgražate se, nemojte, jer nakon toga bili smo dočekani u takvom veselju i okrunjeni vijencem mučenika da bi još jednom sve ono pretrpio. A čuo sam da su se mnogi muslimani, gledajući našu patnju, obratili na kršćanstvo. Dakle, nije bilo uzalud. Pozvani na svetost. Nije se dovoljno diviti tuđoj svetosti.
treba se i sam potruditi biti svet. Vi molite dio moje snage. Ona se stječe u običnim malim životnim svakodnevnicama. Budite heroji današnjeg dana, jer tko herojski živi, herojski i umire.
ponoviti ovu barem ovu zadnju još jedan put, da? Evo onda, repetirajte ovu zadnju. Može zadnja još jedna. Moram pohvaliti našega Sašu koji je direktno ovdje u Gospodinama grada, djeluje u gradu Šibeniku, već ima duže vremena godina, profesionalni glazbenik. Naša slavna Elijana Trutin, ona je profesorica glazbe na osnovnoj školi u Rijecima. I na Brodarici Jasno. I u Jurija Šižgorića, vidite koliko je to na vidiku škola. Ovo su djeca iz Brodarice, Župe, Krapa i Brodarica. Oni su tek godinu dana stari kao škola. A ja sam 4 godine župnik, ovo tek 4. I zahvaljujem ovog gvardijana, pozdravljamo da to pozdravio ljudstvo, nije gvardijan. Naš slavni fra Petar. Pa ti si, kako se ti zoveš? Roko. Koji si ti razred? 4. Odlično si vodio ovaj program ovdje i čestitamo ti, svaka ti čast, čestitamo. Ja, drago. Ovdje imamo i našu vokalnu solistnicu, ona je koji si razred? 5. razred, da vidite kako ozbiljno pjeva. Zove se? Josipa. Lijepi prozdrav za Josipa, je dvije solo pjesme pjeva, svona čast. Zahvaljujemo vama, dragi, ovdje djelici Šibenika grada. I meni je čast da sam ovdje s vama večeras, jer sutra je blagdan svetoga Nikole Tavelića, pa naš slavni gvardija će lijepo još jedan put pozdraviti prije ove posljednje pjesme. Po 10. ili 15. put pozdravljam sve i dobrodošli opet, ostaje Sveti Nikola, a to je sutra, ujutru već počnemo slaviti u 8 sati, u 10.30 sati nam dolazi nadbiskup Splitski i ovdje će predvoditi misu, a zbor pod misom u 10.30 sati iz Tomislav grada pjeva ovdje misu. Na večer naš biskup ovdje domaćin, njega ne treba predstavljati. Dakle, slavit ćemo svetoga Nikolu, svoga sveca i neka nas on zagovara i našega fra Dragu i ovu djecu, buduće časne sestre i sve ostale. Ja vas sve lijepo pozdravljam, a u stvari fra Drago je sigurno htio da ja zahvalim njemu i sestri Alozi. Ja ne znam šta će ovo, Drago, da se...